Nisam s premijerom razgovarao o ostavci, rekao je Kujundžić i prema nalogu premijera pokušao objasniti u čemu je nastao problem kada je prije 3 mjeseca kupio novu kuću u iznosu od 195 tisuća eura. Kako je platio novu kuću u imovinskoj kartici nije jasno navedeno. Pisao sam to u imovinsku karticu, ja ovdje se jedno moram ispričati, drugi put ću uzeti profesionalca koji je neko ispunjavao ili vidio kako, to je možda malo nejasno jer nisam vješti u tome ispunjavati. Dakle, sve stoji kako je, koji iznos je, iz kojega izvora, sve je tamo. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa ipak pokreće proceduru protiv ministra. Za početak će provjeravati vrijednost kuće stare 10 godina u zagrebačkoj podsljemenskoj zoni. Ovdje iza mene je prva kuća ministra Kujundžića za koju je u imovinskoj kartici napisao da vrijedi 120 tisuća eura, premda je znao za procjene banaka da ona vrijedi 2 ili čak 3 puta više. No problematičan je i zajam koji je ministar uzeo od 40 tisuća eura od neimenovanog prijatelja koji nije prijavio Povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa. Ministar kaže, upisao je vrijednost stare kuće od 120 tisuća eura na temelju razgovora s nekim stručnjacima. Vještake banaka koji su kuću službeno procjenjivali i do 270 tisuća eura svjesno je ignorirao, pa smo ga pitali je li on onda upisao svoju vlastitu procjenu. Nego sam pitao stručnjake koji se bave nekretninama koliko to košta i onda su mi rekli, cijene su ti ovakve, toliko ti se kreću cijene. Ali znali se da su banke drugačije procijenile? Da. To ste znali? Da. Da. Molim, nisam ja takav ekspert da sam vidio šta su banke, ne čitam ja ljudi to. Za sukob interesa veći je problem jer je za kupovinu nove kuće posudio 40 tisuća eura od starog prijatelja čiji identitet ne želi otkriti, a trebao je makar povjerenstvu. Ne znam da li ima poslove s državom, moj prijatelj je iz studentskih dana. Još. A da li sada on ima neke... Ne znam ko radi, ne znam. Samo moj ministarstvo sigurno nema. To ne zna. Što ja znam, ne znam. O nesrazmjeru prave i upisane vrijednosti nekretnina ministra Kujundžića pitali smo njegove kolege ministre. Većina ih je bila suzdržana, ali zato ministar vanjskih poslova smatra da bi se mediji trebali baviti važnijim temama. Ja uopće ne znam, nisam to pratio, ali vidim da mediji prate, mislim, takve stvari umjesto da prate zapravo naše predsjedanje i ministri koji su bili u Briselu i gdje su svi europarlamentarci oduševljeni. U novu će kuću ministar očito morati još dosta uložiti, ali tek nakon što objasni svaki euro kojem ju je isplatio. Hoće li mu ovaj slučaj zatvoriti vrata u političkoj karijeri, trebalo bi se znati nakon istrage povjerenstva. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.